Dobar vam večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večera s nama i pogledajte najaktualnije vijesti s vašeg područja. Već smo pola desetljeća s vama. Plava televizija slavi peti rođendan. Zadovoljni smo činjenicom da svakodnevno u vaše domove donosimo lokalne priče. Stiglo zeleno svjetlo Ministarstva znanosti i obrazovanja. Od jeseni će Orahovačka srednja škola Stjepana Ivšića izvoditi novi obrazovni program za zanimanje fizioterapeutski tehničar. Nastupom najmlađih stanovnika Orahovice na prvi dan proljeća započela tradicionalna manifestacija. Uvod u Orahovačko proljeće koje traje već više od pola stoljeća. Već smo 5 godina s vama. 20. ožujka 2017. godine emitiran je prvi, tada regionalni dnevnik na Plavoj televiziji. Od tada do danas emitirali smo otprilike 345 sati samo dnevnog informativnog programa. Plava televizija, regionalna je televizijska postaja čiji se program emitira na području Virovitičko-podravske, Požeško-slavonske te djelomično Bjelovarsko-bilogorske i Brodsko-posavske županije. Nakladnik nam je VTV, odnosno Plava Vinkovačka televizija. Trenutno samostalno izrađujemo 9 različitih emisija, od dnevnog informativnog programa do specijaliziranih emisija o kulturi, braniteljskoj populaciji i primjerice poljoprivredi. No da u tom poslu, osim ozbiljnih situacija, ima i smijeha, pogledajte u sljedećim minutama koje su pripremili kolege Mihael Puljić i Mario Čordašev. Poštovani gledatelji, dobro vam večer, gledate Regionalni dnevnik, emisiju u kojoj ćemo vam svakim radnim danom donositi aktualnosti iz Virovitičko-podravske, Požeško-slavonske, Brodsko-posavske i Bjelovarsko-bilogorske županije. Evo što možete vidjeti u današnjoj emisiji. I tako je sve počelo. Prije 5 godina emitiran je prvi dnevnik na Plavoj televiziji. Od 4 ljudi na početku, kolektiv sada broji 8 ljudi, od kojih, osim glavne urednice, nitko nije imao novinarskog niti snimateljskog iskustva. Mislim, evo, da mi svojim radom pokazujemo da su kolege ovih 5 godina stvarno usvojile ovaj posao i naučili raditi prilozi koje ne objavljujemo samo na televiziji, nego pokušavamo i putem društvenih mreža doći do što više gledatelja. Pokazuju da su gledani, pokazuju to pregledi, tako da ja sam zadovoljna. Možda zato što se posao shvaća poprilično ozbiljno. Je li ide posao? Ide. Kako ti se sviđa? Kako mi se sviđa? Odlično je. Jako je zanimljivo. Samo to? Samo to. Što se još pitao? Ovo između malo. Ovo je te izrezi, jel? Uvijem iće nešto. Čekaj, ponovit ću. Aj sad stvarno ozbiljno. Ja mislim da je ovo zapravo mojih najljepših 5 godina u životu, iako sam došla u možda malo kasnijim godinama nego ostali kolege s Plave. Ali vjerujem da je to zbog ove dobre vibre, zbog ekipe koja radi sa mnom, zbog toga što su svi mlađi od mene pa se ja nekako osjećam mlađa. Zbog toga što imamo toliko energije za još puno toga za odraditi, a puno tog smo i odradili, tako da se evo u tom kontekstu osjećam stara, a što se tiče svega onoga što nas čeka, osjećam se jako mlada. Tu je dakle odlazak na teren, ako je, ima terena, ili svakodnevni posao, pripremanje za dnevnik. Dnevnik je emisija koja je do sada u 5 godina emitirana gotovo 1600 puta s otprilike 20.800 minuta ili nešto više od 345 sati materijala. I nije to jedina emisija u programu Plave televizije. Kroz ovih 5 godina radili smo ili sudjelovali u produkciji... Ću mi zvoniti mobitel? Postigla sam neki cilj. Možemo mi to i ponoviti? Kroz ovih 5 godina radili smo samostalno ili sudjelovali u produkciji 12 emisija, a trenutno samostalno radimo na 9 emisija. Svakodnevno radimo dnevnik, 2 puta tjedno emisiju lokalno. Tu je i Kronika Virovitičko-podravske županije koja ide jednom tjedno.
jednomjesečno idu emisije Nakon bojišnice koja je posvećena braniteljskoj populaciji i emisija Od dvora do dvora koja se bavi kulturnom baštinom. Jednomjesečno produciramo i emisiju I mi smo tu. Ona je namijenjena ovim ranjivim skupinama u društvu, osobama s invaliditetom i osobama starije životne dobi. Tu je još jednom tjedno i emisija o poljoprivredi Braza. Osim što snimamo, pišemo, montiramo i emitiramo emisije, važna nam je I povratna informacija naših gledatelja. Ja volim pogledati plavu televiziju, ima tamo svakakvi događanja i razgovora svakakvi. Gledate li plavu televiziju možda? O da, pa kak ne, to obavezno svako večer. To volim pogledati dnevnika, to volim. Kakve su reportaže? Pa meni se sviđaju, ja to volim pogledati. Sve što se dešava, volim znati, volim biti informirana, tako da to obožavam. To najviše gledate I kakav je evo program? Pa dobar je program, informativan uglavnom. Osim dnevnog informativnog programa, cilj je gledateljima prenijeti sve aktualnosti I događanja iz D2 digitalne regije, no s naglaskom na područje Virovitičko-podravske županije. Ispričati neobične priče, pokazati malog čovjeka, ali I pratiti velike I značajnije događaje. Pokušavam od svih tih svojih gostiju izvući ono najbolje, pokazati onu ljepšu stranu svijeta I doista se trudim ne razgovarati puno o problemima, o mračnim stranama svijeta jer znamo da se puno toga ružnoga događa oko nas. A moja nekako misija u emisiji Lokalno je da se to zaboravi I da shvatimo koliko je svijet lijep. Promijenilo se to da smo naučili raditi, odnosno stekli smo više iskustva I mislim da smo u ovih 5 godina uspjeli ući u sve dijelove ovog područja na koje smo primarno fokusirani, dakle Virovitičko-podravsku županiju. 5 godina prošlo je zaista brzo, a usporedno s time rastao je I broj gledatelja, ali I pratitelja na društvenim mrežama na kojima smo također prisutni. U idućem razdoblju pokušat ćemo biti još bolji, informativnijim I objektivnijim. A vama, dragi gledatelji, hvala što nas pratite I podržavate. Lokalnog imena ostaje samo vam zahvaliti što ste I ovoga puta bili s nama. Doviđenja. U nastavku ozbiljnije teme. Nema velikih promjena u epidemiološkoj situaciji. U Hrvatskoj su posljednja 24 sata zabilježena 1254 nova slučaja zaraze koronavirusom, a 12 osoba je umrlo. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 9492. Među njima su 654 pacijenta na bolničkom liječenju, a od toga su na respiratoru 42. U Virovitičko-podravskoj županiji zaraza COVID-19 potvrđena je kod 2 osobe od 56 testiranih. Na liječenju u općoj bolnici Virovitica I dalje je 8 COVID pacijenata. Od sljedeće školske godine Srednja škola Stjepana Ivšića u Orahovici izvodit će novi obrazovni program I to za zanimanje fizioterapeutski tehničar. Ministarstvo znanosti I obrazovanja dalo je zeleno svjetlo za izvođenje, pa će u prvi razred tog smjera od jeseni krenuti 20 učenike. Inicijativu za novi obrazovni program pokrenuli su Srednja škola I Fakultet za dentalnu medicinu I zdravstvo uz podršku grada Orahovice I Virovitičko-podravske županije. Slijedom toga, lani je potpisan sporazum o suradnji za uvođenje srednjoškolskog smjera fizioterapije u Orahovačkoj školi, temeljem kojeg će Fakultet za dentalnu medicinu I zdravstvo pomoći u osiguravanju potrebnih kadrova u prvom redu liječnika, fizioterapeuta, a potom I prostora I opreme za vježbe I praktičnu nastavu, a Srednja škola Stjepana Ivšića I Virovitičko-podravska županija uz potporu grada Orahovice u školi će opremiti jedan praktikum za te potrebe. Ostajemo u Orahovici koja je sinoć bila u proljetnom raspoloženju. Prvi dan proljeća po prvi su put u tome gradu iskoristili za početak tradicionalne manifestacije – Orahovačko proljeće. Kulminacija je početkom lipnja na svima već poznatom cvjetnom korzu, a I jučerašnji nastup polaznika Dječjeg vrtića Palčić te učenika Orahovačke osnovne I glazbene škole uvod je u tu više od pola stoljeća staru manifestaciju. Ali odlična turistička promidžba grada smatraju u Udruzi Red Vitezova Ružice grada I Udruzi Pauk koji su organizatori ovog novog događanja u Orahovici.
uz pjesmu i veselje orahovački mališani pozdravili su proljeće. Nastupom na Središnjem gradskom trgu polaznici Dječjeg vrtića Palčić, učenici osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić te polaznici glazbene škole Milka Kelemena sudjelovali su na manifestaciji pod nazivom Prvi dan najljepšeg proljeća, orahovačkog proljeća. Uvod je to u tradicionalnu manifestaciju koja se u Orahovici održava više od pola stoljeća, a ovo prvo događanje organizirala je udruga Reda Vitezova Ružice grada uz pomoć udruge Pauk. Orahovačko proljeće priča o suživotu ljudi, prirode i svega onog što ima. Orahovačko proljeće priča o cvijeću i o puno toga, ali mislim da ne može biti bolji dan nego upravo prvi dan proljeća. Naša udruga sudjeluje na trgu, tako da našim sugrađanima i dječici dijeli besplatno kuhani čaj kako bi se svi skupa ugrijali dok traje ovaj program. A ispred srednje škole kao profesor gdje smo doveli i 54 srednjoškolca koji će čim se smrači sudjelovati na način tako da će pustiti 54 lanterne u zrak, tako da ćemo dobiti taj jedan lijepi efekt. Pozdrav pravo orahovačkom proljeću. Jer proljeće je u Orahovici najljepše godišnje doba i svi ga s nestrpljenjem čekaju. U proljeće se budi veselje, sreća i vedro nebo. Volim proljeće jer ima puno cvijeća, tu nam dolaze još i ptice pa volim i zvuk, ali najviše volim proljeće jer najavljuje toplije vrijeme i ljeto. S toplijim vremenom intenzivirat će se i događanje u okviru Orahovačkog proljeća, a kulminacija je cvjetni korzo koji se u ovome gradu u kontinuitetu održava već 54 godine. Sve ove godine nije se prestalo organizirati, čak i u ovoj koroni se simbolično obilježilo 53. Orahovačko proljeće, tako da se evo, nadamo da će još barem 54 godine zaredom biti Orahovačkog proljeća. Kroz još neke aktivnosti u kojima sudjeluje turistička zajednica, kasnije bliže nam se i Dan grada u 5. mjesecu i da bi konačno u 6. mjesecu kulminiralo Orahovačkim proljećem i cvjetnom povorkom, koja je inače već od samih svojih početaka započela upravo u osnovnoj školi u Orahovici i mi smo zapravo oni prvi nositelji od kojih je sve krenulo, sam cvjetni korzo i Orahovačko proljeće. Odlična je to promidžba grada koji se sve više okreće turističkim sadržajima. Ove godine neće biti jezera i smatramo da sve ono što bi se trebalo događati bilo bi dobro da se događa upravo ovdje u centru Orahovice i jako ćemo puno toga organizirati. Isto tako razgovarali smo sa osnovnom i srednjom školom da napravimo šetnju kroz povijest tako da bi obišli turističke i povijesne znamenitosti najprije sa osnovnom školom, a onda sa srednjom školom. Svi s veseljem očekuju događaje poput ovoga, jer ljudi su nakon dvije pandemijske godine itekako željni druženja, a oni najmlađi s nestrpljenjem žele pokazati što su naučili i zabaviti sve one kojih su ih došli pogledati. Novu priliku zato imat će prvu nedjelju u lipnju, kada će u kostimima koje su sami izradili prošetati cvjetnim korzom. I na kraju još vremenska prognoza. Sutra će, kažu meteorolozi, biti sunčano i još toplije. Vjetar će na kopnu biti uglavnom slab. Na Jadranu ujutro ponegdje umjerena do jaka bura pod Velebitom i s ponekim olujnim udarom, a danju slab do umjeren vjetar s mora i sjeverozapadnjak. Jutarnja temperatura u unutrašnjosti bit će od -5 do -1, na moru između 5 i 10, a najviša dnevna uglavnom između 15 i 20 celsijevih stupnjeva. Pod utjecajem prostrane anticiklone biometeorološke prilike će biti povoljne u cijeloj zemlji. No jutro u središnjoj i istočnoj Hrvatskoj, a zbog jakog vjetra već ili manji dijelovi dana u Lici, Gorskom kotaru i na Jadranu, mogu biti i dalje prehladni za kronične, plućne, srčane i bolesnike od krvožilnih bolesti, pa će njima biti potrebna odgovarajuća zaštita. Za dulji boravak na otvorenom bit će prikladna slojevita odjeća. Biometeorološke prilike će omogućiti dobar san i noćni odmor, te dobro raspoloženje, koncentraciju i radni učinak. Idućih će dana biti sunčano, tek rijetko s malom naoblakom. U petak duž obale mala je mogućnost magle. Vjetar na kopnu većinom slab, na Jadranu slab i umjeren burin, a danju ponegdje sjeverozapadni i jugozapadni vjetar. Temperatura zraka bez znatnije promjene, a jutra na kopnu bit će malo toplija.
Toliko za danas, stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Hvala vam na pažnji, poštovani gledatelji, i do sutra. Lijep pozdrav.